Novi mediji i nove tehnologije mogu imati i pozitivan i negativan učinak na mentalno zdravlje djece i mladih, a treba ih promatrati kao alat koji nam rezultate daje, ovisno o načinu njegove upotrebe. Ono što mi jesmo pogriješili kao odrasli, da smo djeci dali alat, ali nismo naučili kako ga koristiti i ne petljamo se u njihove online živote, što je pogrešno. Znači, mi odrasli bi trebali pokazivati interes i za njihov online život, ne samo offline život, i na taj način i upoznajemo svoju djecu, upoznajemo njihove interese, a istovremeno ono što smo zanemarili je razvijati odnos s djecom do adolescentne dobi, od rođenja do adolescentne dobi, tako da nam se djeca mogu povjeriti ako im se nešto neugodno dogodi, da mi odrasli onda možemo intervenirati. Danas djeca bi trebali više učiti kako se ponašati na internetu nego u prometu, jer u digitalnom svijetu internetu provedu puno više vremena nego u stvarnom, realnom. Svakako da mediji kao takvi su donijeli ogromnu količinu informacije koje i jesu primjerene neka za djecu, ali i nisu. Za razliku od prijašnjih, ja bih rekao, godina kada se tragalo za informacijama i moralo se učiti informacije, danas su one dostupne. Mi djecu trebamo učiti kritički razmišljati, propitkivati ono što pročitaju ili vide na internetu kako bi se mogli nositi s time. Stravično ubojstvo školaraca koje je u Beogradu počinio njihov kolega baca novo svjetlo na ulogu koju može imati novi medij. Mislim da možemo mi okriviti jako puno stvari vezano za ovaj slučaj, ali se uvijek treba postaviti jedno pitanje, da li kakav je odnos bio tog djeteta sa svojim roditeljima ili sa nekim oko njega. Mislim da je najbolja prevencija razgovor i odnos koji imate sa djetetom, jer dijete neće nikad napraviti nešto bez da razmišlja o posljedicama koje će imati za odnos koji ima najprije sa svojim roditeljima. Mislim da je zastrašujuće to što je dijete toliko dugo i planiralo i na kraju sa vatrenim oružjem došlo u učionicu, taj strašan zločin. Zabrane u pogledu korištenja novih medija mogu biti mač s dvije oštrice. Kontroliranje djece ima smisla do nekih 7, 8, 9, maksimalno 10 godina. Nakon toga kontroliranje nema smisla. Nakon toga jesmo li uspostavili dobar odnos s djetetom ili nismo je ono što zapravo čini razliku. Dakle, ako mi uspostavimo dobar odnos s djetetom i nakon 10, 11, 12 godina dijete će nam reći što mu se događa, tada nema smisla kontroliranje, ali ima smisla pokazivati interes za ono što dijete radi i ima smisla govoriti djetetu ono što mu govorimo i offline životu. Što god ti se dogodi, reci meni, ali onda dijete mora znati da mu nećemo oduzeti mobitel, da mu nećemo reći isključit ću ti internet. Dodatni je problem što su novi mediji gotovo potpuna nepoznanica za roditelje. Puno toga u školi djeca uče što im neće trebati kasnije u životu, a ovo što su neke životno važne stvari nekako zanemarujemo. Ja sam čula puno puta, recimo, od nastavnika, ako se dogodio neki cyberbullying, dakle nasilje preko interneta, nije se dogodilo u školi pa se nas ne tiče. I itekako se svih nas to tiče. Prema jednom istraživanju 2/3 roditelja djece u dobi od 9 do 17 godina je rekao da djeca bolje koriste tehnologiju nego oni sami. I da kad se djeca susretnu s nekim problemom na internetu, da im oni ne mogu pomoći jer jednostavno ne znaju kako. Ja moram priznati da već sad dobrih 10 godina zaista govorim da mi puno više čak moramo raditi s roditeljima nego s djecom, zato što ako osvijestimo roditelje, onda će oni posredno osještavati i raditi sa svojom djecom, a ovako mi se trudimo raditi što više možemo s djecom, ali onda oni dođu u svoje kućanstvo kod roditelja koji zapravo ne znaju ništa o tome, koji im daju sve te tehnologije kao na pladnju i uopće ne nadziru što djeca na njima rade. Predstavnici mlađe populacije spremni su otvoreno prepoznati, no i odreagirati na negativne pojave na internetu. Mislim, moje generacije, znači mlađi ljudi, mislim da su oni jako spremni prepoznati nešto loše što internet može i društvene mreže donijeti. Samo je, znači, bitno kako ćemo mi reagirati na to. Hoćemo li mi to uzeti sebi k srcu ili ćemo to gledati, aha, ta osoba možda nešto tako loše mi ne bi nikad rekla uživo. Znači, to je opet, postoji uvijek nešto dobro i nešto loše, ali evo, mislim da samo trebamo više biti obzirni prema svima drugima, tako i prema sebi i svjesni našeg utjecaja kojeg ostavljamo na internetu. Panel rasprava Utjecaj novih medija na mentalno zdravlje djece i mladih održana je na Akademiji za umjetnost i kulturu, a središnji ovo sadržaj Dana medijske pismenosti AUKOS-a 2023.